U redakciju smo zaprimili uznemirujuć poziv djelatnice specijalne bolnice za plućne bolesti u Zagrebu. Dovoljno imamo i sami stresova i svojih dijagnoza. Ne treba nam sad ovaj strah da moram proći spavati i razmišljati što će moje iduće vađenje krvi pokazati. Mislim se to sve boje. Samo što ljudi šute jer se i to boje. A ja sam sad evo anonimno istupila pa... A kako bude bit će? Savjest mi ne bi dala da spavim. Pa to nisam rekla dalje. Javnost mora znati, kaže, informaciju da su djelatnici bolnice potencijalno 17 godina bili izloženi zračenju jer rentgenski uređaj nije imao adekvatnu izolaciju. Što se dogodilo jučer u bolnici? Pa evo, po saznanjima od drugih zaposlenika, čije sam i sama dio, došlo je do standardnog izvida gradilišta. Bilo prisutno više ljudi koji tamo moraju biti prisutni, se radi o rekonstrukciji i obnovi bolnice. Naša sugovornica referira se na obilazak gradilišta u prošlu srijedu 27.9. Specijalna bolnica za plućne bolesti u obnovi je od ožujka. Glavni razlog je bio obilazak mjesta gdje bi trebao stajati novi rengenski uređaj marke Siemens. Bitno je naglasiti da je tom prilikom bio pozvani predstavnik grupacije Siemens od koje naručuje se taj aparat. I također bio je jedan od voditelja gradilišta, firme koja je dobila natječaj za rekonstrukciju bolnice. Tom prilikom, prepričava, predstavnik je pitao gdje je radiološki aparat stajao do sada. Kad su mu pokazali prostoriju, ustvrdio je da se ne radi o adekvatnoj zaštiti u zidovima. I dalje nikom od prisutnih nije ništa zvonilo, što bi tu bilo suspektno, dok on nije rekao, pa ljudi dragi, ako istina da vam je sve te godine taj rengenski uređaj bio u ovakvoj prostoriji koja nema adekvatnu izolaciju, da li vama jasno da ste vi potencijalno ozračivali ljude koji su tamo bili u okolici toga? I onda nastala tišina jer su svi shvatili zapravo opasnost te i njegove izjave i te njihove nonšalantnosti. Ovu uznemirujuću informaciju odmah smo telefonski provjerili s osobama koje su prema riječima naše sugovornice bile prisutne ovoj izjavi. Ali ste bili na tom prekjučer, jel? Bio sam. Ja sam i to sam čuo isto kao što je. Ja sam i to čuo tu priču, ali ne smijem dati informacije. Te i za gradom. Treba je neka da je osoba na gradilištu reći što je bilo u tim zidovima. Sporen je jedan zid. Toliko je sad više nema. Upravo u tu srijedu odvijalo se rušenje zidova bivše radiologije koje je predstavnik Siemensa tom prilikom vidio. Pokušali smo i s njim stupiti u kontakt. Siemens Healthcare, izvolite. Iz Siemensa su nas zamolili da pošaljemo službeni upit, a iz bolnice uputili da upit proslijedimo njihovom osnivaču, gradu Zagrebu, odnosno Gradskom uredu za zdravstvo. Naposljetku, vršiteljica dužnosti ravnateljice stala je pred našu kameru i sama prilično uznemirena. Ne, ja nisam bila tada na licu mjesta, tako da ne bih u ovom trenutku iznosila nikakve činjenice koje nisu potvrđene. Znači, čim budemo imali više informacija, a istraga je krenula, ćemo vas obavijestiti, odnosno bit ćemo vam dostupni. Recite mi samo kako ćete to utvrditi obzirom da je prema informacijama koje ja imam zid srušen? Znači, ja vam u ovom trenutku ono što sam već rekla, ne mogu potvrditi navode. Mi ćemo analizirati sve ono što možemo analizirati vezano uz dokumentaciju iz tog perioda. A što se tiče građevinskog dijela, taj dio ne mogu komentirati. Znači, u ovom trenutku sve su to samo indicije. Nema činjeničnog stanja. Istraga je u tijeku, kažu iz bolnice. Ne mogu niti potvrditi, niti demantirati jesu li zidovi prostorije u kojoj se 17 godina nalazio RTG uređaj bili adekvatno izolirani. Postavlja se pitanje
da li smo mi sve ove godine, mi svi koji smo prolazili kroz te prostore i radili, i to se nalazilo u prizemlju bolnice, da li smo mi bili potencijalno pod ugrozom od tog rengenskog zračenja. Kontrolu razine zračenja u bolnici od kad je aparat postavljen 2006. godine radila ekipa iz Instituta Ruđer Bošković. Institut Ruđer Bošković je navedenu uslugu radio nekoliko navrata do 2012. godine. U tom razdoblju IRB nije dao negativna mišljenja na ispitivanje prostora i rentgenskih uređaja. Nakon njih kontrolu je preuzela tvrtka Ekoteh Dozimetrija, iz koje su nam na naš upit je li moguće da im je zračenje promaklo i kako komentiraju zaključak predstavnika Siemensa, odgovorili sljedeće. Popis stručnjaka za zaštitu od ionizirajućeg zračenja nalazi se na web stranicama MUP-a, Ravnateljstva civilne zaštite, Službe za radiološku sigurnost. Sve nazovi izjave osoba koje nisu stručnjaci na tom polju ne želimo ni komentirati. Specijalna bolnica za plućne bolesti posjedovala je svu propisanu dokumentaciju, te naravno imala i sva propisana mjerenja u okviru radiološkog nadzora mjesta rada, a prostor je zadovoljavao uvjete propisane Zakonom o radiološkoj i nuklearnoj sigurnosti. Prema javno dostupnim znanstvenim izvorima, u zidovima se trebala nalaziti olovna ploča ili baritna žbuka. Iz Ruđera to potvrđuju i kažu da postoji nekoliko načina da se izolira ionizirajuće zračenje koje rentgen emitira. Za nekakav, ajmo reći, klasičan rentgen za snimanje, minimalna debljina zaštite bi trebala biti otprilike od 1 do 1,5 mm olova, što se onda prevodi u nekakve druge ekvivalente. Vi ne morate staviti mm olova. To može biti puni beton, to može biti puna cigla, to mogu biti gips kartonske ploče koje unutra imaju, umjesto kalcija imaju barit kao građevni element. Kad je uređaj postavljen 2006. ravnatelj je bio dr. Veljko Vrbanić. On nam je u telefonskom razgovoru rekao da je sve odrađeno kako treba. Na zidove je stavljena baritna žbuka. Prema specifikaciji Siemensovoj i prema tehničkim uvjetima i posla je izvršena tehnička provjera prije puštanja u pogon. Znači, baritna žbuka je u zidovima. Uh-huh. Ona je izolacija od zračenja. Pa je, da li postoji mogućnost, dakle, da možda, ne znam, neki od zidova je propušteno da se ugradi ta baritna žbuka? Ja to ne znam, izvršena su mjerenja. Mislim, nije mogao aparat dobiti uporabnu dozvolu bez vanjskog testiranja propusnosti na zračenje. A recite mi, naravno, ta sva dokumentacija postoji, dakle, u arhivi bolnice? Mora biti, uh-huh. Mora biti, da. Sadašnja ravnateljica nam je rekla da se dokumentacija povlači iz arhive, te će nam je staviti na raspolaganje čim je dobiju. U međuvremenu došli smo do odluke Upravnog vijeća bolnice iz 2006. u kojoj piše kako su kupljene olovne ploče, te su razmatrene dvije ponude za njihovu gradnju. Pronašli smo oba vlasnika tvrtki koje se spominju u odluci Upravnog odbora iz 2006. Zanimljivo, niti jedan od njih se ne sjeća je li uopće radio išta sa specijalnom bolnicom za plućne bolesti. Bivši ravnatelj tvrdi da su olovne ploče ugrađene u podove i vrata, a u zidove baritna žbuka. A kako sad tumačite, recimo, dakle, da, ne znam, evo danas, dakle, odnosno prije dva dana, jel, predstavnik Siemensa zaključuje da nije zid dobro izoliran? Pa ne znam na temelju čega. Znači, mi smo kompletnu dokumentaciju o montaži rengen aparata dobili iz Njemačka, od Siemensa. Poslali smo im procrt, debljinu zidova, sve podatke, onda su oni to iscrtali gdje i kakvi idu kablovi, gdje ide aparat i mi smo se toga i držali. Ne, mi smo obavili i sva stakla su ona olovna, vrata su bila olovna, teška. Mm-hmm. Da sad neko iz Siemensa kaže da nije bila dobra izolacija, to je malo neobično. Iz Siemensa smo primili pisani odgovor u kojem zapravo nisu odgovorili na naše pitanje što je vidio njihov čovjek na terenu. Siemens Healthineers potvrđuje da su naši predstavnici posjetili specijalnu bolnicu za plućne bolesti prošloga tjedna kako bi razgovarali o preduvjetima u slučaju potencijalne instalacije nove radiološke opreme. Ranije instaliran RTG uređaj duži vremenski period nije u nadležnosti Siemens Healthineers. Nemamo ugovor o održavanju tog sustava, te iz tog razloga nismo u mogućnosti komentirati navedene okolnosti. Do zaključenja priloga nismo dobili niti jednu službenu informaciju što se nalazilo u zidovima na radiologiji. Djelatnici bolnice potpuno su izvan sebe. Strašna atmosfera. Prvo, zapravo ne vjeruš uopće
šta ti kulari šuškanja kažu, ali to je išlo ono, od jednog do drugog jako brzo, pa sve misliš da je pokvaren telefon, a onda na kraju kad ti kažu ljudi ne, to ti je zaista tako, neko odmahnuo rukom, izgleda da će se to zataškat, mi smo bili svi izan sebe, svi. Neke kolegice, pogotovo te koje su najbliže, gospođe koja je preminula od leukemije, su bile skroz izan sebe. Nisu uopće mogli vjerovat, a ono kad povezuješ, onda si misliš, Bože, da li to moguće? A onda drugo pitanje je, Bože, da li si neka od nas možda sljedeća? Šta mi možemo se očekivati? Razumete? Da vas pitam kao liječnicu, ako je to istina, što bi to značilo dakle da su neka djelatnici bolnice radili 17 godina na mjestu na kojem nije bilo adekvatne zaštite na radiologiji? U ovom trenutku ja kao liječnik mogu samo reći da sam i ja bila među osobama koji su radili u okruženju tog. Ne treba se raditi nikakva panika, struka koja je relevantna za to će dati svoja mišljenja. Olovna ploča, baritna žbuka, nešto treće ili ništa. Što je bilo u zidovima radiologije u specijalnoj bolnici za plućne bolesti u ovom trenutku, nitko nema odgovor. Zaposlenici, pacijenti i hrvatska javnost su ga svakako zaslužili. I to što prije.